najavila na ove izbore lokalne, idem po novi mandat zamjenice gradonačelnika grada Gline. Međutim, novost je u tome što idem i sa gradskom listom za vijeće. Gradska lista će se zvati Brankina nezavisna lista, gdje ću probati osvojiti nekakav mandat, bar par mandata, da možemo utjecati na rad gradskog vijeća za bolje sutra Gline. Prva točka moga oporavka Gline je obnova porušene Gline. I zato se nalazim ovdje na Markovom trgu, jer obnova teče sporo. Ljudi su još u kontejnerima, ljudi nemaju još struje, nisu spojeni, to moram ponavljati uvijek i ovdje ću biti dosadna kao tvrdoglavi komarac u saboru, saborskim zastupnicima, premijeru, da se obnova ubrza i da što prije ti ljudi krenu u normalan život. Znate sami, ako do jeseni oni ne budu imali bilo kakve drvene objekte, montažne kuće, da će se Glina raseliti. Druge točke su normalno, ja se opet moram vraćati u 21. stoljeću, mi nemamo infrastrukture, pola grada Gline nema ni signala, nema cesta, problemi su sa pitkom vodom, nažalost, a onda ću se fokusirati na mlade, na poduzetnike, na omladinu, da im osiguramo nekakve informatičke centre, da im osiguramo nekakav društveni život i da se otvaraju nova radna mjesta. Ali na kraju bih dodala da imamo još jedan problem. Nakon potresa puno ljudi je iseljeno iz Gline i oni me zovu i ne znaju gdje će glasati. Pazite, mi ne možemo dozvoliti da ti ljudi ne izađu na izbore. Moramo se organizirati. Znači, ja upućujem apel da se to stavi na točku dnevnog reda u Sabor. Mi moramo ljudima omogućiti, bez obzira gdje bili u državi Hrvatskoj, da glasaju za svoj grad i na svojoj županiji. Evo ga, hvala vam još jednom što ste došli i nadam se da će svi prepoznati moj rad.